Silesia, has scored an incredible number of stage wins. Too much during this weekend about championship standings. I would like to drive these 10 stages. Će nam i pomoći u startu nacionalnog hrvatskog prvenstva tvoreći špalir kroz koji će posade voziti. Starting number 79. U županiju. Iduće vozilo na našoj rampi bit će startnog broja 70 iz auto i karting kluba Sveta nedjelja. Stigli su nam dva Tomislava, Postrožin i Pospiš.